Praznično čarobno raspoloženje je u našem Live Holiday Marketu, ali zaista je danas praznično i u našim srcima. Uvjereni smo, poštovani gledalci, da je tako ovih dana i u vašim domovima i da naše vrijedne kolege uspjevaju u svojoj namjeri da upravo s vama podijele radost. Sve je evo, pa i radost nekako ljepše kad se dijeli. Pogotovo na ovako značajne datume za sve Bosance i Hercegovce. Božić je najljepši, ali nekako je i najčarobniji katolički blagdan i mi od srca svim našim gledateljima koji ga obilježavaju širom svijeta želimo čestit Božić. Počašćena sam danas što blagdansko raspoloženje dijelim s mojim gostom fra Ivanom Šačevićem, profesorom na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu i gvardijanom samostana Svetog Ante na Bistriku, jednim od najistaknutijih intelektualaca u Bosni i Hercegovini. Dobro mi došli. Sretan i blagoslovljen Božić vam želim. Hvala lijepa i ja se pridružujem čestitkama svima koji slave danas Božić. Samo jedna mala ispravka, ona, nakon nisam ja gvardijan, profesor jesam, bio sam nekada, ali eto. Izvinjavam. Ništa, to je u redu. I ovo malo s intelektualcima, ali dobro. Dakle, i ja se pridružujem čestitkama svim katolicima, pogotovo u našoj zemlji, u Bosni i Hercegovini i svima koji s nama zajedno slave, da se osjećaju eto, s nama zajednički u jednom blagdanskom raspoloženju. I evo, nadam se da će danas naša emisija upravo takva biti praznična i blagdanska. Sam Božić, evo, dar je kršćanima, a svima nama blizak je kao vrijeme darivanja i dijeljenja. Ako igdje mi ovdje u našoj Bosni i Hercegovini znamo da se radujemo i našim praznicima i komšinim praznicima i da dijelimo s njima radost, neovisno o tome ko kojoj religiji pripada, je li baš u tome posebnost našeg Božića? Pa mislim, nije to samo naš specifikum, nego ondje gdje god su ljudi različiti, žive zajedno, uvijek se, ja mislim, su pozvani da na nov način se osjećaju sudionici i veselja i radosti blagdana drugih, svojih komšija, što mi kažemo. Ja mislim da to treba uvijek iznova učiti. Ako ja imam neko iskustvo ovdje, boravka u Sarajevu, recimo ove godine smo najmanje okićeni. Sarajevo ove godine jako slabo okićeno, da li je to zbog promjene vlasti ili ovako. To je recimo jedan od pokazatelja, tu se ne bi trebalo osvrtati i gledati na druge. Ja znam i korona je sada jako nezgodna, prije bi bilo od 15. prosinca, znači od 15. 12. pa do sredine januara, do sredine siječnja bi bile uvijek neke priredbe. Sad je to nezgodno. Ali ipak ima određena doza osjećaja da kad smo ovako u nevolji, da se mi onda i pasiviziramo. To nije dobro. Ja mislim da, ja nisam vidio isto po gradu negdje da je, nema nigdje Sretan Božić da je napisan ovako. To je, mislim, ja sam razumio vas, što vi kažete. Ja ne govorim ovdje sada negdje neka želja nekome namjerno to, nego sam htio kazati, to što vi sada kažete, to je dobro, ali zato se trebamo potruditi, malo nastojati, jer taj naš život, ili kako neko voli reći suživot, on ne dolazi sam od sebe. On se ne podrazumijeva. Niti sam ja stručnjak za njega. Eto, to bih htio reći. A ovi nam blagdani, oni nas čine, kako bih kazao, osjetljivijim baš za druge. Da neko u mom gradu ima koji nije kao ja. I kad dođe Bajram ili pravoslavni Božić ili židovski neki blagdan, da ja onda imam negdje, možda i neću sada od toga praviti nekakvu veliku senzaciju, ali da ipak znam da upoznajem te ljude. Možda nam danas fali više onoliko koliko ja mogu iz toga svoga iskustva, imam nekakav uvid, jest da mi se zatvaramo u biti. Mi se jako zatvaramo. I plus nam ovaj pandemija to čini, jer ona stvarno negdje kao da ljude obeshrabruje da krenu za nešto. Pa manje radimo u pandemiji nego... Evo, spominjete pandemiju. Je li Božić upravo prilika možda da se duhom približimo i koliko je to u ovakvim okolnostima moguće? Pa baš je sinoć naš frater na Bistriku propovjedao, što ja mislim da je jako važno, kako u nemogućnostima stvarati mogućnosti. To je inače jedan, ne samo za vjernike, to je za izgradnju humanijeg društva, za humaniziranje sebe samoga jako bitno. Kako u uvjetima, bio je rat, ljudi su ovdje u ratu bili, oni su morali stvarati uvjete nekakvog života u krajnje neuvjetnim situacijama. Tako i ovo. Dakle, naravno, nimalo nije jednostavno. Ono što mi se čini pogotovo važnim, evo ovaj blagdan je blagdan zajedništva, a
ljudi čiji su, recimo, neko od roditelja ili djece ili neko koji je sada bolestan, kako je nezgodno. Netko ko umire negdje u nekakvom COVID odjeljenju, da mu se ne može pristupiti, koji ne umire u okružen svojim bližnjima. Mislim, to su stvari koje mi ne možemo tako jednostavno riješiti, ali kroz baš ovaj blagdan koji on mora biti izraz, barem da na te ljude mislimo ili da izgrađujemo negdje. Ja mislim da ni mi iz crkve nismo dovoljno senzibilizirani u tome što se danas naziva određena solidarnost za sve ljude. I od sebe polazeći. Jer negdje, ko da se pogubimo negdje. Dakle, ja bih želio kazati da Božić je kod nas katolika i kršćana stvarno jedan blagdan veselja, vedrine, ali on nije djetinjast. On sačuvava onu djetinju otvorenost, kako su djeca bez zazlana, onu djetinju otvorenost što mi svatko od nas dijete negdje. I uzalud se nekada truditi, mi volimo svi igre i sve. I tu djetinju otvorenost i razinu, tu bezazlanost trebamo sačuvavati u susretu s drugim ljudima. Jer dijete ne zna omalovažavati, dijete ne zna prezirati, dijete ne zna mrziti. Vidite, tu razinu donosi Božić. U svu svoju također jednu jasnu, rekao bih i tvrdu oporu, poruku za život, jer da nam kaže, jer ono, mi kršćani slavimo da se Isus rodio u neuvjetnim uvjetima baš, u jaslama, tako to gotovo. To sve djeluje kao bajka, ali to ako zamislimo stvarno, to nisu vile, palače i to je onda bilja poteškoća u kojima se netko rađa i tako i mi. Dok slavimo nek život, novi život, dok se opredjeljujemo za njega, da imamo makar solidarnosti za one također koji danas su u sličnim, ako ne i gorim okolnostima nego kad se Isus rodio. Zaista svi moramo poraditi na tome da imamo više solidarnosti i da više nekako pazimo jedne na druge. Ali koji su to običaji koji katolike ovih dana, pogotovo danas, okupljaju i grle im srca? Ja mislim da je najvažnije ovo biti zajedno. Ono ko u svim velikim blagdanima svih vjera. To je, ja mislim da je to najveća poruka što može postojati. I nijedan se naš blagdan ne odvija izvan socijalnog, kulturološkog, političkog konteksta. I ako to ono najvažnije što smatrate. Osim ovih, recimo, jelke, sađenje, pšenice, što su sve gotovo slike za život ili za darivanje, kako ste vi na početku rekli. Meni se danas pogotovo čini da je zajedništvo ponovno vrednota koju lagano odgurujemo, a nam je jako potrebna. Jer ako išta zanijekano, e, to je to. I ja mislim da bi to mogli nazvati također ono što sada je, već i što današnji papa isto oko toga insistira, je takozvana bratski humanizam. Ja mislim da je to najvažnije za Božić i za sve naše blagdane. Jer ako vi slavite, recimo, neki svoj blagdan, ne slavite ga dobro ako sam ja tužen ili se meni nešto događa loše. Je li tako? Tako. E, ovaj osjećaj zajedništva dolazi iz moje odgovornosti za druge. Ja mislim da u ovoj našoj zemlji to nedostaje zato što mi možda samo često deklarativno imamo interese za drugog, ali praktično to ne pokazujemo. Mi se time kao hvalimo, dičimo se s time, ali praktično nam nedostaje svima to više. Evo, spomenuli smo već da Božić ove godine dočekujemo i slavimo u drugačijim uslovima. Je li vama, evo, i koliko vam je lično ovaj Božić drugačiji od prethodnih? Pa je. Ja ću reći svoje iskustvo. Recimo, običavali smo, osim što bi poslije Božića možda otišao nekim svojim bližnjima, dok su još davno bili roditelji živi ili nekada nekog iz svoga brata ili sestru posjetiti, sad je to nemoguće. To je jedna veliki nedostatak. Nama koji smo frateri, recimo na Bistriku ili na Neđarićima ili ovako, kod nas je i određena vrsta lijepog običaja da nam dođu, koji je na Bistrik, dođu nam nekada na ponoćku, su dolazili, ove godine nisu mogli to, dolazili dosta muslimana, pa i pravoslavni.
I meni nedostaje, recimo, to prijateljevanje s ljudima koji sa mnom dijele, a koji nisu ni katolici, ni Hrvati, recimo, eto, uvjetno kazano, ali nisu katolici i nisu uopće moje ni vjere, ni nacije i dođu sa mnom. To mi nedostaje, recimo, moji bližnji, a to veliko, nije to veliki neki krug. Ali u tom malom krugu grada Sarajeva ja živim, ja slavim, ja dijelim, dakle, i oni dijele sa mnom i moje radosti i moje blagdane. Eto, to mi nedostaje uz ovo moje prvo isto sa svojim bližnjima. I svi smo nekako, kako bi kazao, reducirani. Eto, to negdje samo u sebi hvatam se da može se smanjiti aktivnost, može se smanjiti solidarnost i može se ponekad, ako smo prisiljeni previše živjeti jedni s drugima, može se pogubiti određena vrsta poštivanja i dostojanstva unutar obitelji, jer smo jako bliski. I zato ne znači uvijek samo po sebi da je slavljenje pojedinoga blagdana već nešto odlično, nego se mora potruditi čovjek zato jer se zna dogoditi da kad god slavimo nešto ili kad se nađemo na nekim feštama, da se tada posvađamo. Znači, nismo dostatno senzibilizirani često da pazimo malo i na druge kroz te svoje blagdane. Fra Ivane, evo, poruke Božića su uvijek snažne i univerzalne za sve vrijeme pa i za sve okolnosti, možemo reći. Ali koje biste vi evo baš danas nekako istakli možda? Koje su najpotrebnije da ih vjernici čuju evo pred kraj ove izazovne godine? Pa ja mislim da nam treba puno strpljivosti, poštenoga rada, distance i čuvanja, distanciranja fizičkog u smislu da čuvamo jedni drugi, a ne socijalnog distanciranja. Što više pozornosti i pažnje za životni put drugoga i drugih. Solidarni humanizam, što sam kazao, ili bratski humanizam, da budemo stvarno u pravom smislu. To je devalvirano danas i to i mojim možda ustima gubi na vrijednosti. Ja mislim da ono što kršćani slave, da Bog, da, to je kod muslimanima blisko, Isus je riječ, Božja riječ. Mi kršćani kažemo da se ta Božja riječ utjelovljuje čak u Isusa Krista. Znači, da pazimo dakle na svoje riječi. I on postaje, osoba postaje čovjekom. Izgleda da je Bogu više stalo do ljudi i da Bog ima više povjerenja u ljude nego mi i u same sebe. I u same sebe, iako ćemo se mi biti jako oholi ovako, ali smo negdje jako krhki ljudi. To se i sada vidi koliko je nama potrebna sigurnost. I da zajedno idemo, jer zajedno ne kao kolektivitor protiv drugih. Jer ova zemlja je stvarno, ona vapi za jednom božanskom riječi. Jednom riječi koja će otkupljivati nas iz ovih naših rovova ratničkih koje do te mjere i ovih dana su od ljudi koji klanjaju se Bogu, koji obilaze oltare i koji se krste i kaže mi koji se klanjaju, a tako razaraju ono u što je Bog svih nas uložio gotovo samoga sebe do mjere da ga se može zanijekati zato što mu je stalo do čovjeka i ljudi. Lijepe i snažne poruke danas smo poslali iz ovog studija. Hvala vam što ste upravo ovaj dan izdvojili. Ja znam da je ovaj dan za vas vjerovatno najposebniji u godini i što ste nam ukazali vaše povjerenje i što ste došli u naš dom, u našu kuću, u naš studio. Hvala vam puno. Još jednom želim vam srećan Božić. Hvala vam. Hvala i vama i svako dobro.